Poštovani gospodine predsjedavajući, poštovane kolegice, poštovani kolege, hrvatska javnosti. Ovoga trena u svojim rukama imam jedno otvoreno pismo i to pismo premijeru Vlade RH, predsjedniku Vlade, koje ću pročitati u ime Hrvatske udruge oboljelih od cistične fibroze, ispričavam se. Dakle, poštovani predsjedniče Vlade RH, obraćamo vam se ispred Hrvatske udruge oboljelih od cistične fibroze s apelom da se osobno uključite i podržite borbu da lijekovi za 150 oboljelih od ove smrtonosne bolesti konačno i u našoj zemlji budu stavljeni na listu HZZO-a. Naime, prošla su već 2 sastanka povjerenstva HZZO-a za lijekove i to bez pozitivnih i konkretnih poteza. Jedno je bilo 11. svibnja, a drugo 8. lipnja ove godine. 2 mjeseca traje borba da se kampanjom Kaftrio udah života osvijesti važnost lijekova pod imenima Kaftrio, Kalideko i Orkambi za oboljele, uglavnom djecu, jer odraslih osoba gotovo da i nema. Bolest ih nemilosrdno ubije na tome putu i ne dožive ono što je danas u svijetu moguće, a to je živjeti sa ovom teškom dijagnozom. Ovim se lijekovima ne utječe na uzrok bolesti. Prvi od njih već je 10-tak godina u primjeni u svijetu i u Europi. U susjednoj Sloveniji od prošle godine sva 3 lijeka su na listi, dok naši oboljeli mogu samo pogledom gledati preko granice i biti svjesni vlastite nemoći, jer mi smo u Hrvatskoj. Radi se o lijekovima čiji rezultati su nedvojbeni i transparentno mjerljivi u dokumentaciji koja je dostavljena u HZZO. Kandidati za transplantaciju pluća nakon primjene lijeka skidaju se s liste. Oni ovisni o boci kisika više ju ne trebaju. Organi više ne propadaju jer se utječe na uzrok i ispravlja se greška nastala na proteinu te isti postaje funkcionalan. Za sada bolest se samo liječi, skraćuje se životni vijek, izuzetno su visoki troškovi transplantacija koji se uglavnom obavljaju u inozemstvu, troškovi čestih hospitalizacija oboljelih i troškovi lijekova koji samo privremeno krpaju rupe nastale zbog napretka bolesti. Hrvatska je zemlja u kojoj je lijepo živjeti kada nemaš dijete čiji život ovisi o nečijoj odluci. Je li vrijedan da se novac na njega potroši ili imamo druge prioritete? Avione, žičare, mostove. Nitko ne kaže da bez njih moramo, ali novac za ovo naći moramo. Hrvatska je zemlja u kojoj se treba boriti za život, jer se ne podrazumijeva da će to sustav sam prepoznati. Riječ je o zajamčenim ljudskim pravima i pravima djece, jer oboljeli su nažalost uglavnom djeca. Dječja su prava zajamčena dokumentima kako UN-a, tako i EU, pa i najvišim aktima RH. Dakle, ponavljam još jednom u ime Hrvatske udruge oboljelih od cistične fibroze, premijeru Plenkoviću, apeliramo na vas kao najvažniju osobu u državi, kao roditelja 2 djece, da od HZZO-a zatražite status o stavljanju lijekova proizvođača Vertex Pharmaceuticals na listu. Podržite i nas u borbi kao što i mi podržavamo sve one oboljele od ove teške bolesti, jer svaki spašeni život odluka je s kojom se već sutra možemo ponositi. Svjesni trenutka, svjesni činjenice da je ministar Beroš najavio rezove u zdravstvu, pa čak i skidanje lijekova sa liste, a kamoli uvrštavanje novih. Poručit ćemo još jednom kao zastupnici i zastupnice Domovinskog pokreta koji u potpunosti podržavamo ovo otvoreno pismo. Smanjite korupciju, namještene natječaje, dovedite zdravstveni sustav u red, tu su uštede koje vi i mi želimo, a vi vladajući ih možete napraviti. Ne štedite na onom najvrjednijem, ljudskim životima. Hvala.